Gospodine Krznar, čestitke na pobjedi. Za početak, osvrt na ovu današnju partiju. Hvala lijepa. Pa, prvo poluvrijeme s kojim apsolutno možemo biti zadovoljni, možda čak i bolje od očekivanog. Za razliku od drugog koji je bio možda malo ispod nivoa očekivanog, ali ok, sve u svemu kao utakmicu koju smo danas shvatili kao natjecateljsku, kao utakmicu koju idemo pobijediti sa nekakvim planom, bez nekakvih većih taktičkih ideja, bez nekakvih zamisli, nego je baš bila zamišljena kao natjecateljska, s tim dijelom možemo biti zadovoljni. Prije generalne ocjene priprema, samo osvrt na potencijalnu ozljedu Muharamija? Pa da, ne znamo još sa sigurnošću, na prvu ruku nije to nešto preopasno, ali bit ćemo oprezni, napravit ćemo sutra preglede pa ćemo biti pametniji, ali mislim da nije nešto preteško. Ocjena svega određenoga na pripremama? A 4+. Što je nedostajalo da bude 5+? Pa ima još tu nekakve stvari po kojima trebamo raditi i u segmentu faze napada i u segmentu faze obrane. Tranzicija obo dvije sa njima možemo biti zadovoljni i sa nekakvim kontranapadom, odnosno sa fazom kada osvajamo loptu, to je funkcioniralo dosta dobro. Isto tako i oni momenti kada gubimo loptu, bilo je dosta dobrih reposjeda. Naravno, reposjed je uvijek uvjetovan svježinom i disponiranostu fizičkom. Sada smo u fazi gdje još to nije na tom levelu da možemo ponavljati, ali s obzirom na zamor, s obzirom na fazu priprema i taj reposjed je dobro funkcionirao. Na temelju svega viđenog, čini mi se da ćete imati slatke brige. Da, brige će biti velike s obzirom na roster i s obzirom na puno igrača koji su istaknuli kandidaturu da mogu opravdano biti u naših prvih 11 ili bolje reći prvih 20, jer zaista ćemo koristiti 20-ak pa i više igrača. Znači da, bit će to slatke brige odabrati uvijek u određenom trenutku najbolje. Okvirno plan u idućih tjedan dana prije Valora? Dva slobodna dana, nakon toga dva uvodna dana, jedan ekstenzivni, jedan intenzivni, nakon toga još jedna utakmica, ali međusobna, zatvorena, u tri momčadi po 30 minuta, tako da svako još dobije 60 minuta, jer bilo bi malo preopasno da dočekamo Valur sa 10 dana bez utakmice, tako da ćemo odraditi tu utakmicu u petak, ali onako, za nas. Hvala puno. Hvala vam što ste nas pratili, vrlo lijepo i vrlo uspješno. Hvala vam.